Pozdrav, ja sam inspektor Ivan, na današnjem pregledu imam Audi A6 Allroad, 2015. godina, spređenih nešto manje 182 tisuće km. Vozilo pokreće 3.0 dizelski motor, 4 pogon, na aluminijskim felgama, pod opremom ima prednje istražne parking senzore, kuku, xenon prednja svjetla, tonirana su istražna stakla, ima krovne nosače. Vozilo je karoserijski u jako dobrom stanju, nema većih vidljivih oštećenja. Također, vozilo je provjereno uređajem za mjerenje debljine laka. Sve do nekih 150-160 je tvornički lak, sve preko 200 znači da je vozilo bilo lakirano. Unutrašnjost vozila u dobrom je stanju, vozačevo sjedalo bočnice nisu nije ništa oštećeno, kao ni suvozačevo, volan je u dobrom stanju, nije oguljen, vrata također. Vozilo mirno radi, na cesti se ponaša jako dobro, fino drži cestu. Na instrument ploči nema nikakvih znakova upozorenja, također vozilo je provjereno dijagnostičkim uređajem gdje je sve ok. Prednja sjedala su grijana, dvozonska automatska klima, kožna sjedala, polukoža, polutkanina. Stražna klupa odvojiva je naslonom za ruku. Također je i prekupna stražnja klupa. Električno otvaranje i zatvaranje gepeka. Također preko klupe je moguće diza i dobiti ravnu podlogu i ogroman prostor za prevest bilo što. Vozilo možete pronaći na jednostavnoj platformi, zatražiti za njega probnu vožnju, doći da probati pogledati u živo. Na probnu vožnju pristupa neoinspektor koji smo vam prođe cijelo vozilo. Neostar jamstvo za ovo vozilo 6 mjeseci. Lijepo pozdrav.